glava 14. Jer će se smilovati gospodna Jakova i opet će izabrati Izraela i namjestit će ih u zemlji njihovoj i prilijepit će se k njima došljaci i pridružit će se domu Jakovljevu. Jer će ih uzeti narodi i odvesti na mjesto njihovo i naslijedit će ih Izraelci u zemlji gospodnjoj da im budu sluge i sluškinje i zarobit će one koji ih bjehu zarobili i bit će gospodari svojim nasilnicima. I kad te smiri gospod od truda tvojega i muke i od ljutoga ropstva u kom si robovao, tada ćeš izvoditi ovu priču o caru Babilonskom i reći ćeš: kako nesta nastojnika, nesta danka. Slomi gospod štab bezbožnicima, palicu vladaocima, koja je ljuto bila narode bez prestanka i gnjevno vladala nad narodima i gonila nemilice. Sva zemlja počiva i mirna je, pjevaju iza glasa. Vesele se s tebe i jele i cedri libanski govoreći: otkako si pao, ne dolazi niko da nas siječe. Pakao dolje uz koleba se tebe radi, da te srete kad dođeš, probuditi mrtvace i sve knezove zemaljske, diže s prijestolja njihovih sve careve narodne. Svi će progovoriti i reći tebi: i ti li si iznemogao kao mi, izjednačio se s nama? Spusti se upakao ponos tvoj, zveka psaltira tvojih, prostrti su podate moljci, a crvi su ti pokrivač. Kako pade s neba zvijezdo Danice kćeri Zorina, kako se obori na zemlju koji si gazio narode. A govorio si u srcu svom: izaći ću na nebo, više zvijezda Božijih podignuću prijesto svoj i sješću na gori zbornoj na strani sjevernoj. Izaći ću u visine nad oblake, izjednačit ću se s višnjim. A ti se upakao svrže, u dubinu grobnu. Koji te vide, pogledaće na te i gledaće te govoreći: to li je onaj koji je tresao zemlju, koji je drmao carstva, koji je vasiljenu obraćao u pustinju i gradove njezine raskopavao? Roblje svoje nije otpuštao kući. Svi carevi narodni, svi koliki leže slavno, svaki u svojoj kući. A ti se izbaci iz groba svojega kao gadna grana, kao haljina pobijenih, mačem pobodenih, koji slaze u jamu kamenu kao pogažen strv. Nećeš se združiti s njima pogrebom, jer si zemlju svoju zatro, narod si svoj ubio. Neće se spominjati sjeme zlikovačko dok je vijeka. Pripravite pokolj sinovima njegovim za bezakonje otaca njihovih, da se ne podignu i ne naslijede zemlje i ne napune vasiljene gradovima. Ja ću ustati na njih, govori gospod nad vojskama, i zatrču ime Babilonu i ostatak i sina i unuka, govori gospod. I načinit ću od njega stan čukovima i jezera vodena i omešću ga metlom pogibli, govori gospod nad vojskama. Zakle se gospod nad vojskama govoreći: doista, bit će kako sam smislio i kako sam naumio, izvršit će se. Potrču Asirca u zemlji svojoj, na gorama svojim izgazit ću ga. Tada će se skinuti s njih jaram njegov i breme njegovo s pleća njihovi skinut će se. To je namišljeno svoj zemlji i to je ruka podignuta na sve narode. Jer je gospod nad vojskama naumio ko će razbiti i njegovu ruku podignutu ko će odvratiti. Godine koje umrije Ahas bi objavljeno ovo breme: nemoj se radovati zemljo filistejska svakolika što se slomi prut onoga koji te je bio. Jer će iz korijena zmijinjega niknuti zmija vasilinska i plod će mu biti zmaj ognjeni krilati. I prvenci siromački nahranit će se i ubogi će počivati bez straha, a tvoj ću korijen umoriti glađu i ostatak tvoj on će pobiti. Ridajte vrata, viči grade, rastopila si se sva zemljo filistejska jer sa sjevera ide dim i niko se neće osamiti u zborovima njegovim. I šta će se odgovoriti poslanicima narodnim? Da je gospod osnovao Sion i da će unj utjecati nevoljnici naroda njegova.